Pozdravljam sve one naše roditelje, sve supruge, svu djecu, sve članove obitelji, sve suborce koji nisu danas ovdje sa nama, koji nisu mogli biti, a koji su srcem uz nas. Pozdravljam cijeli hrvatski narod. Ej, ideje se naplaćuju, prijatelji. Samo ću malo Stani tu, spokojiš, nije ceremonija na kući. Ajde. Ajde.